Poštovani gledatelji, dobra vam večer. U večerašnjem dnevniku, između ostalog, pogledajte. Završeno dvodnevno zasjedanje vijeća za provedbu mira u BiH, Schmidt poručio kako njegove ovlasti i dalje ostaju iste. Ako budemo radili kako treba, u listopadu možemo otvoriti pregovarački proces sa Europskom unijom, poručio lider HDZ-a Dragan Čović, te najavio sastanak vladajuće koalicije početkom srpnja. Federalna televizija ima izražen neprijateljski stav prema konceptu konstitutivnosti naroda i legitimnog političkog predstavljanja, pokazalo istraživanje Instituta za društveno-politička istraživanja. Kada se gubi, ja sam kriva, kada se osvajaju medalje, onda sam slučajno tu, poručio hrvatski izbornik na brojne kritike koje su upućene nakon jučerašnje utakmice protiv Albanije. Vijeće za implementaciju mira u Bosni i Hercegovini okončalo je dvodnevno zasjedanje u Sarajevu. Schmidt se po završetku sjednice obratio danas medijima. On je naglasio da zemlje PIK-a i dalje ostaju posvećene Bosni i Hercegovini na njenom europskom putu, ali da i dalje ostaju na snazi bonske ovlasti. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Christian Schmidt potvrdio je da je dobio nikada jaču potporu Vijeća za provedbu mira i međunarodne zajednice, te poručio kako je dogovorena jača suradnja s ciljem pomoći Bosni i Hercegovini. Remain. Moj mandat će se nastaviti provoditi na ovaj način na koji jeste i međunarodna zajednica podržava sve instrumente na poštivanju Dejtonskog mirovnog sporazuma. Mislim da to još jednom naglašava kakav je stav međunarodne zajednice, jer započinjemo jednu intenzivnu suradnju. U narednim tjednima ćemo imati i neke druge sastanke koji će biti ubrzani. Tu ćemo razgovarati o izazovima s kojima se BiH suočava. To možete smatrati i kao razgovore o instrumentima koji će se upotrijebiti. Zahvalio se međunarodnoj zajednici što mu je pružila jednoglasnu potporu i što mu je ukazala da njegov mandat nastavlja da se provodi onakav kakav jeste. Razgovarali smo o situaciji u BiH. Ne želim podcijeniti odluku Europskog vijeća da otvori pregovore s Europskom unijom. Na tom putu imamo mnogo izazova, imamo dosta pristupa koji nisu konstruktivni. Vidjeli smo da postoji potreba za stabilnošću od međunarodne zajednice i nju trebamo održavati. Međunarodna zajednica je u tome pružila jednoglasnu potporu. Novinare je zanimalo i što će Schmidt poduzeti ukoliko Republika Srpska dostavi dokument o mirnom razdruživanju. Moram jasno reći, ako bi se dogodila situacija da imate povjerenstvo koje bi bilo imenovano za razdruživanje, ako biste razmislili o mom prethodniku, pokojnom Pediju Ešdavnu, koji je bio jasan što treba uraditi. U tom smislu i ja imam jasan stav. Rekao bi, napišite taj dokument, ali ako tu išta stoji što je vezano za razdruživanje ove zemlje, što bi utjecalo na suverenitet i teritorijalni integritet BiH, onda bi se time morali baviti na drugačiji način nego prije 20 godina. Izrazio je zahvalnost što su se sve političke stranke registrirale za predstojeće izbore 6. listopada, te upozorio da, kako kaže, nitko ne može prihvatiti izborne prevare i da će to imati ozbiljne posljedice ako se ne budu pravila poštivala. To su lokalni izbori, ali PIK je obišao predstavnike Središnjeg izbornog povjerenstva. Želimo da SIP BiH uspješno vodi izbore i šaljemo im poruku da nam je stalo da imamo fair izbore i kako nitko ne može prihvatiti izborne prijevare. Želimo se zahvaliti Europskoj uniji i OSS-u na naporima. Ne trebamo zaboraviti ni obične građane, ljude koji nisu političari, jer Dayton je napravljen za građane i zato se trebamo više baviti i civilnim društvom. Razgovarali smo i o presudama suda u Strasburu koje su građani podnijeli i koje smatraju diskriminacijskim. Također je istaknuo potrebu za većim angažmanom civilnog društva građana u procesu donošenja odluka. Schmidt je izrazio zabrinutost zbog porasta napada na povratnike u cijeloj Bosni i Hercegovini, posebice u Republici Srpskoj, te je pozvao vlasti u tom entitetu da učine više kako bi omogućili sigurnost svim građanima. A na Schmidtovu današnju presicu reagirali su predstavnici vlasti iz Republike Srpske. Izaslanik Srpskog kluba Narod Radovan Kovačević rekao je kako u Dejtonskom sporazumu ne postoji vijeće za provedbu mira. Moramo da kažemo da mi kao neko ko poštuje Dejtonski mirovni sporazum, iako nas oni uporno optužuju da mi u stvari kršimo Dejtonski sporazum, i te kako poštujemo i tu činjenicu da u Bosni i Hercegovini trenutno u skladu sa aneksom 10 Dejtonskog sporazuma koji smo mi potpisali, visoki predstavnik ne postoji.
Naime, u aneksu 10 jasno piše da se visoki predstavnik bira na način da se strane potpisnice aneksa 10, a to je, ponovit ću između ostalog, i Republika Srpska i Republika Srbija, Federacija Bosne i Hercegovine, Republika Hrvatska, a i zajednički nivo, dakle, Bosne i Hercegovine, zajedničke institucije, da treba da postignu sporazum. Taj sporazum nije postignut, a da kada se postigne taj sporazum, da treba da uslijedi relevantna rezolucija Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. To ništa nije ispoštovano i, dakle, u skladu sa tim, poštujući Dejtonski sporazum, poštujući njegov aneks 10, trenutno, dakle, u Bosni i Hercegovini ne postoji visoki predstavnik i to mora da bude potpuno jasno. Nakon što je prije 4 dana preuzeo predsjedavanje Domom naroda Državnog parlamenta za sljedećih 8 mjeseci, Dragan Čović danas je upriličio tradicionalno druženje s novinarima. Govorio je o aktualnim političkim temama, ali i evropskom putu Bosne i Hercegovine. Najavio je sastanak vladajuće koalicije s državnog nivoa početkom srpnja, ali poručio kako ne postoji način da se bilo tko odcijepi od Bosne i Hercegovine. Trenutni politički ambijent u Bosni i Hercegovini može se promijeniti, smatra predsjedatelj Doma naroda Državnog parlamenta Dragan Čović, i nastaviti s donošenjem reformskih zakona kako bi do jeseni otvorili pregovore s Europskom unijom. Ja sam uvjeren da je to moguće uraditi vrlo brzo, jer smo većinu stvari dogovarali. Uvjeren sam da i proračun možemo dogovoriti jako brzo, jer je on formalno politički dogovoren. Problem je realizacije uvjeta koji su u političkom dogovoru postavljeni bili, koje mi iz federacije nismo ispoštovali, ali bez obzira na to, ja mislim da mi možemo u kratkom vremenu taj posao okončati, jer je nužda, obzirom da još 7 dana imamo odluku o privremenom finansiranju, dalje upadamo u neke probleme. Za 2. srpnja najavio je novi sastanak predstavnika koalicionih partnera u Mostaru, a za tjedan dana, kaže, mogla bi biti i sjednica državnog parlamenta, koje prethode sastanci s klubovima naroda. Ukoliko ne bude blokada, već 4. srpnja i nova sjednica, a po potrebi i izvanredna na kojoj bi se usvojio proračun. Opet ne vidim drugog puta do sjesti i razgovarati. Ili ćemo doći pred sami zid, evo, testirat ćemo se što tiče SDA već, ako bude sastanak zakazan za 27. to ćemo vidjeti vjerojatno u ponedjeljak, uslijed ovih razgovora, da li ćemo imati Dom naroda ili Dom naroda u blokadi naredno vrijeme. Bude li on u blokadi, onda jasno je da imamo jako, jako puno problema. U svakom slučaju, mi moramo zajedno sjediti, bez obzira li pitanje pozicije ili opozicija, i tražiti zajednička rješenja. Privatna kakav odnos ima manje vrijednosti. Na upit dokle se došlo u pregovorima oko izmjena izbornog zakona, Čović kaže: to će biti naš prioritet. Čim završe lokalni izbori, pitanje, svi pitanje će biti izborni zakon, jer imamo opet 2 godine do narednih općih izbora, a uvijek ista igra. Blizu smo izbora, nema smisla, i sad ćemo biti dovoljno daleko i ja ću insistirati da ovo bude prvo pitanje koje treba riješiti. I prije svega razgovarati s predstavnicima međunarodne zajednice da oni na bilo koji način ne utječu na ove procese. Jer bojim se da nam nisu interesi identični u tom pogledu i dinamici, ali sadržaj onog što predlažem. Jedno od pitanja koje partneri u federaciji dogovaraju je i pozicija ravnatelja Federalne uprave policije. Pitanje je to od međusobnog povjerenja, kaže Čović. Jer ja sam slušao od kolega iz politike u prethodnom sazivu da jedini problem da to ne smije biti Hrvat. Znači, pazite, kad neko postavi poziciju da predsjednik, odnosno ravnatelj ili direktor Federalne policije ne smije biti Hrvat, onda je to već ulazak u pitanje kako to neko doživljava u Bosnu i Hercegovini. A to smo izravno slušali sastancima, da prostite samo da završim. Znači, mi ćemo učiniti sve da vrlo skoro, po isteku ova 3 mjeseca, imamo preduvjete. Preduvjet je bio da odradimo ovaj zastupnički dom, da imamo nasilna povjerenstva, neovisni odbor i tako dalje, također nismo imali. Sad to imamo i ja mislim da će ta procedura krenuti i onda će treba tražiti adekvatnu osobu koja ispunjava uvjete. Uvjeti nisu jednostavni. Čović je ponovio i stavove vezano za izgradnju južne plinske interkonekcije. Znači, vrlo jasno, strateški interes Bosne i Hercegovine i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini to radi, ali se mora raditi na najvišim standardima. Preznačaj je energent strateški, kad je energija uopće u pitanju, i bilo bi politički naivno odustati od ideje. I onda smo mi rekli, idemo naći jedno zajedničko rješenje, zašto ga ne tražiti zajedno, mislim da nam treba u Mostaru. Iz stotine razloga središte jedne takve firme, svaka čast BH Gasu,
Oni rade svoj posao kako rade, da to ne analiziram i to ne želim miješati na bilo koji način s njima. Komentirao je i uvedene sankcije pojedincima i firmama u BiH, te kazao kako u tomu ne vidi nikakvog smisla, ali da se one intenzivno donose posljednje 24 godine, te kako je sam bio smijenjen kao član predsjedništva BiH. Kazao je kako ne vidi da će se na taj način stabilizirati odnosi. Zastupnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na današnjoj redovnoj sjednici odbio je prijedlog za smjenu ministra sigurnosti Nenada Nešića jer nije bilo entitetske većine. Za smjenu je glasalo 21 od prisutno, protiv je bilo 11 njih, a dvoje suzdržano. Sjednica je na kraju prekinuta, pa se nije glasalo i o novom zakonu prema kojem bi se birali generali u oružanim snagama BiH. Neće me učutkati. Neću prestati da pričam istinu. Pričat ću o srpskim žrtvama, o nepravdama prema srpskim žrtvama. Ali isto tako ću pričati o skrnavljenju memorialnog centra od strane ljudi koji se nalaze na čelu tog memorialnog centra u Potočarima. Ponio sam ovdje sa sobom, vi znate za ovaj spisak. 88 ljudi. Imenom i prezmenom, imenom oca, koji su prema novom CIPS-u živi, su sahranjeni u memorialnom centru Srebrenica. Ovo je vrijeđanje i ruganje bošnjačkom narodu, jer na taj način se skrnavi taj spomenik i taj memorialni centar. Mjesto danas da raspravljamo o smjeni Suljagića, vi, odnosno oni, hoće da raspravljaju o smjeni Nešića koji govori isto. Toplinski val diljem svijeta i dalje traje. Prema podacima AFP-a, preko 1000 hodočasnika je preminulo na hadžu u Saudijskoj Arabiji. I pred Evropljanima je još nekoliko vrućih dana, dok se za vikend očekuje promjena vremena. Evo i ostalih vijesti iz svijeta. Rumunjski predsjednik Klaus Ioannis objavio je da povlači kandidaturu za čelnika NATO-a, te će Vrhovno vijeće obrane zemlje podržati Marka Rutea kao novog generalnog tajnika. Sve 32 članice Saveza složile su se da nizozemski premijer u odlasku naslijedi Jensa Stoltenberga, koji je podržao ovakav izbor. Mandat preuzima do 2. listopada, malo više od mjesec dana prije izbora u SAD-u, koji će oblikovati sudbinu Vojnog saveza u vrijeme napetih odnosa s Rusijom. Svjetski čelnici, zdravstvene organizacije i farmaceutske tvrtke najavili su na današnjem samitu iznos od 1,2 milijarde dolara u financiranju proizvodnje cjepiva u Africi, uključujući sve veće epidemije kolere. 3/4 novca dolazi iz Europe. To bi moglo postati katalizator za rad farmaceutske industrije u Africi i poticanje suradnje između država članica, kazano je na samitu. Afrika sada uvozi 99% svojih cjepiva po visokim cijenama. Europski povjerenik za proračun i ljudske resurse Johannes Hahn rekao je danas u Beču da će Europa ili izvoziti stabilnost ili će uvoziti nestabilnost. Kazao je to govoreći o procesu proširenja na godišnjem forumu strategije Europske unije za Dunavsku regiju. Prosperitet znači blagostanje za naše građane, naš narod, prilike za posao i investitore da idu u regiju stvarati radna mjesta, poziv ljudima da se vrate. Posljednji element u budućoj perspektivi je ništa drugo nego proširenje, a proširenje je nešto u čemu obje strane trebaju igrati i težiti, dodaje Hahn. Vraćamo se vijestima iz naše zemlje. Program rada vlade Hercegovačko-neretvanske županije, što je vlada uradila u protekloj godini, te koncesije iz oblasti vodoprivrede bile su neke od točaka na današnjoj županijskoj skupštini. No novinare su zanimale i druge teme, poput zakona o šumama, ulaganjima u turizam i subvencioniranja prve nekretnine. Anđela Barbarić. Vlada HNŽ usvojila je odluku o subvenciji kupnje prve nekretnine za mlade. Odnosno, usvojena je odluka o refundiranju plaćenog poreza na promet nekretnina na području ove županije u iznosu od 750.000 maraka. Maksimum za povlačenje sredstava je 7.500 maraka. Znači, planirano u ovoj godini 100 korisnika da bude. Prema ovoj dinamici koju imamo sad, nećemo utrošiti ta sredstva,
što je možda bilo i zaočekivati u odnosu na činjenicu da su nekretnine jako skupe i u većini slučajeva nedostižne mladim ljudima. Također, vlada nastavlja višegodišnju praksu prijema pripravnika u županijska tijela uprave, ali u suradnji s privatnim sektorom pripravnici će odraditi staž za koji će vlada osigurati novac. Negdje zapravo želimo dati, odnosno spojiti zahtjeve i interese gospodarstva i mladih ljudi, gdje ćemo dati prioritet privatnim gospodarskim društvima. Pripravnički staž će se u većini vršiti u privatnim poduzećima, a vlada će subvencionirati, odnosno plaćati sve te pripravnike. U fokusu rada vlada je vratila zakon o šumama u HNŽ-u. Zbog nepostojanja zakonske regulative dolazi do nekontrolirane sječe šume bez ikakvih posljedica. Mi smo imali jako puno političkih prijepora i nesporazuma oko tog zakona. On je negdje oko 7-8 godina, nažalost, u proceduri. Mi smo u jednom potpuno anarhičnom prostoru koji je otvorio vrata kriminalu na sve strane. Znači, tu priču trebamo presjeći i do kraja godine imati taj zakon. Na prošloj sjednici vlade usvojena je odluka o plaćanju boravišnih taksi. Upravo zbog činjenice kako je u protekloj godini turistička zajednica imala veću naplatu od članarina nego boravišnih taksi. Znači, Međugorje, Boračko jezero i Neum imamo vrlo specifične datume kada imamo najveći broj turista. I po tim brojevima turista, odnosno tom dijelu sezone, je određena najveća boravišna taksa, a van te glavne sezone su određene manje boravišne takse koje se obračunavaju kako bi ljudi, odnosno privrednici u sektoru turizma, mogli spustiti i sniziti svoje cijene u odnosu na one koje su u glavnoj turističkoj sezoni. Prihvaćen je program rada Skupštine za tekuću godinu, kojim su utvrđeni ciljevi i zadaci koje treba ostvariti u sklopu svojih ustavnih i zakonskih nadležnosti. Institut za društveno-politička istraživanja danas je organizirao javno predstavljanje rezultata analize zastupljenosti temeljnih ustavnih načela u medijskom prostoru Bosne i Hercegovine. Istraživanje je obuhvatilo šestomjesečno razdoblje u kojem je analiziran 271 prilog u središnjim dnevnicima triju javnih servisa BHRT-a, FTV-a i RTRS-a. Analizom središnjih informativnih emisija tri javna servisa u Bosni i Hercegovini, BHT-a, FTV-a te RTRS-a, došlo se do rezultata koliko se zapravo poštuju temeljna ustavna načela prema konceptu konstitutivnosti. Nažalost, kroz istraživanje smo osobno, ja sam istraživao federalnu televiziju, vidjelo se kroz središnji informativni program dnevnih federalne televizije da otvoreno rade na u najmanju ruku difamiranju načela konstitutivnosti naroda i političkih aktera i subjekata koji drže do toga načela. Čak se išlo do te mjere da se to načelo proglašavalo kao partikularnim načelom određenih političkih subjekata. Istraživanje je pokazalo kako je federalna televizija na određen način postala platforma za širenje nacionalističke promidžbe. Što je apsolutno nedopustivo za jedan javni RTV servis, u potpunosti neprofesionalno izvještavanje gdje novinari u središnjem informativnom programu daju vlastiti sud o pojedinim temama i to do te mjere da govore i konkretno označavaju političke subjekte HDZ, BiH i SNSD da rade na razgradnji države. Za razliku od federalne televizije, državna BHT, kada je riječ o vrijednosnim orijentacijama, pokazala se umjerenijom, dok RTRS jedina, kaže se u istraživanju, pozitivno prikazuje Hrvate. U šest mjeseci istraživanja zabilježen je 271 prilog koji se dotiču tema izbornog zakona, ustavnih reformi i legitimnog predstavljanja. Da vidimo kako se izvještava o tom, je li informativno, je li senzacionalistički i tendenciozno, je li pretjerano kritički, dizanje panike i slično. Može se zaključiti da je sve u svemu dosta uravnoteženo, ali treba uzeti u obzir da neki javni servisi se drugčije odnose prema toj temi od, recimo, RTRS kojeg to pretjerano ne zanima do FTV-a koji je malo više oko toga, ajmo reći, strastveniji.
Analiza je otkrila da većina priloga na sve tri televizije ima informativni karakter, no značajan dio izvještaja na FTV-u bio je senzacionalistički te često sadrže jednostrane stavove, zbog čega je Institut za društveno-politička pitanja apelirao na sve javne servise u Bosni i Hercegovini da osiguraju objektivno, nepristano i sveobuhvatno izvještavanje. U našoj zemlji traje prvi ovogodišnji toplinski val, a zbog visokih temperatura povećana je opasnost od izbijanja i širenja požara na otvorenom prostoru. BiH još uvijek ne posjeduje specijalizirane letjelice za gašenje požara, pa se na početku požarne sezone stanovništvo poziva na dodatan oprez. U našoj zemlji je prošle godine zabilježen veliki broj požara na otvorenom prostoru, a njih čak 60% na području federacije dogodio se u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Na području županije Posavske požari su najčešće uzrokovani paljenjem žetvenih ostataka na poljoprivrednim površinama, a u Orašju je prošle godine zabilježeno 16 požara na otvorenom prostoru. Na početku nove požarne sezone iz nadležne gradske službe apeliraju na građane da poštuju mjere opreza, kako bi se izbjegle neželjene posljedice. Ne samo na poljoprivrednim površinama, nego i u blizini, znači šumskih površina, benzinskih i plinskih postaja, kao i na mjestima do kojih je teško pristupiti sa vatrogasnim vozilima. Vatrogasci u Orašju su proteklih dana imali povećan broj intervencija. Intervencije su većinom požari, znači otvorenog prostora, nisko raslinje, strnjaci. Do sad smo imali 10 intervencija u zadnjem periodu, to su većinom bili lakši slučajevi koje smo uspješno sanirali. Najčešći uzroci požara su nemar i neopreznost građana, osobito za vrijeme velikih vrućina. Apeliramo na građane da uslijed velikih temperatura ne pale vatru na otvorenom prostoru i posebno apeliramo na poljoprivrednike da uslijed čišćenja, znači žetvenih ostataka, ne pale, znači te ostatke, nego da ako to i čine, dužni su da budu pod nadzorom, vatra bude i da ostatke spaljivanja, znači uklone. Ako se građani ne budu pridržavali propisanih mjera, postoji mogućnost sankcioniranja. Ukoliko bi došlo do većih materijalnih šteta, da moraju biti spremni onda i kazneno odgovarati, što evo baš ranije godina to i nije toliko bilo provođeno, ali u svakom slučaju moraju voditi računa i o mogućnosti, znači, sankcioniranja. Ukoliko dođe do nekontroliranog širenja požara, potrebno je odmah nazvati vatrogasce na broj 123, policiju na 122 ili operativne centre civilne zaštite na broj 121. Na Federalnom agromediteranskom zavodu danas su se sastali članovi Hercegovačke udruge uljara i maslinara. Da bi naše traženo ulje imalo valjanu potvrdu za kvalitetu, potrebno je poštivati zakonitosti ekološke proizvodnje. A to je ujedno bila i glavna tema današnjeg sastanka. U jednom od ovogodišnjih priloga s temom maslinarstva proizvođači nam rekoše kako kvalitetno maslinovo ulje, bez obzira na cijenu, problema s plasmanom nema. To su potvrdili i danas. Velika je potražnja, znači da kažemo sa plasmanom nije problem. Međutim, sa ovim mi ćemo dobiti zvaničnu verifikaciju da je naše ulje specifično i da je stvarno svjetske, odnosno znači na toj razini, svjetskoj razini. Hercegovačka udruga maslinara broji 50 članova, u grubo rečeno od Trebinja do Mostara. Kroz svoje postojanje žele riješiti pitanje zaštite ekstra djevičanskog ulja na više razina. U zadnjih 13-14 godina se ovo sve pokrenulo. Dobili smo zaštitu oznake izvornosti kod Agencije za sigurnost hrane. Danas raspravljamo o certifikaciji proizvoda, odnosno kontroli toga što je uradila Agencija za sigurnost hrane. Ispoštujemo normalno zakone, lokalne, kantonalne, federalne, državne zakone za poljoprivredu, za standarde, sve to. Međutim, ove standarde koje primjenjuju, to spada u svjetske standarde, znači tradicionalna oznaka, tradicionalni proizvodi zaštićeno geografsko porijeklo ili zaštićena oznaka izvornosti kao najviši nivo zaštite. Mi smo u maslinama išli na taj nivo. Za sada su procjene da je zasađeno nešto preko 150.000 stabala maslina, čiji broj raste. U potrazi koja sorta daje najbolje rezultate, možda dobijemo i jednu autohtonu. Da li mi potencijalno imamo jednu autohtonu sortu masline? Pretpostavljam da bi trebalo biti, međutim te pretpostavke treba potvrditi prije svega na terenu.
i onda potvrditi u DNK identifikaciji. Dakle, to je jedan od načina da to se odnosi isto i na lozu i tako dalje. Dakle. U sustav kontrole za oznaku izvornosti ulaze podaci od pregleda samog maslinika, berbe, prerade, skladištenja, zapravo potpune kontrole procesa. Sudeći po ovakvim skupovima, da se posao digne na novu razinu, interes je velik. U Mostaru je danas na posljednji počinak ispraćen Franjo Vladić Kulje, jedan od najboljih mostarskih nogometaša svih vremena. Rođen je 1950. godine u Mostaru, bio je član zlatne generacije Veleža 70. godina, a karijeru je proveo uglavnom u tom klubu uz dvije sezone u grčkom Ajku. Dres Jugoslavije nosio je 24 puta, debitirajući 1972. godine protiv Engleske na Wembleyu, gdje je postigao prvi od svoja tri gola. Posljednju utakmicu odigrao 1977. godine protiv Meksika, a po obnovi djelovanja Hrvatskog športskog kluba Zrinski bio je glavni trener i asistent te dugogodišnji skaut u školi nogometa. O njemu su za naš dnevnik govorili Blaž Slišković i Dragan Perić. Bio je idol mnogim generacijama, meni kao klincu i jedna vrsta uzora. Išao sam na utakmice, gledao Velež u to vrijeme i upijao svaki njegov potez, ne samo njegov, nego svih tadašnjih prvotimaca Veleža. Ali s obzirom na poziciju koju sam igrao u to vrijeme u Pionirima, sigurno da sam najviše upijao njegove poteze, njegovo razmišljanje općenito o nogometu, jer Kulje je bio netko ko je razumio nogomet na jedan sasvim drugi način, na onaj način koji rijetko koji igrač razumije. Razmišljao je unaprijed u odnosu na svoje protivnike i to je bilo ono fascinantno što ga je činilo velikim i neponovljivim. Evo sad ova zadnja dva dana kad smo saznali da se to desilo, probam opet da ga ispratimo na jedan način koji mislim da on zaslužuje, a sa obitelji smo razgovarali i oni su se to složili. Danas ćemo ga otići na ispraćaj sa djecom, jer on volio djecu, volio svoje kolege trenere. Probat ćemo ga ispratiti na taj način, znači napravit ćemo jedan špalir gdje ćemo staviti djecu sa strane i nas par trenera da ga ispratimo na onaj način kakav je on čitav život živio i radio. U kampu Hrvatske nogometne reprezentacije izbornik Zlatko Dalić danas je održao konferenciju za medije. Dalić se osvrnuo na šokantan remis s Albanijom, ali je govorio o stanju u redovima vatrenih u ovom trenutku, 4 dana prije utakmice Hrvatska-Italija. Ono što je bitno, što sam rekao svim igračima, i moramo sačuvati atmosferu pozitivnu, moramo vjerovati u ono sve što radimo, moramo prihvatiti svaki svoj odgovornost, svoje greške koje smo radili, da ih popravimo, da ih ne radimo. Mi smo u Rusiji na svjetskom prvenstvu u grupnoj fazi primili jedan gol. Nijedan gol. U Kataru samo jedan, a sad već 5. I ne mogu se oteti dojmu da golove prelako primamo, olako i dobijamo i svaki iole opasan napad nama završi u mreži. Dakle, to je taj problem. Ne funkcioniramo u tom dijelu kako treba. Imali smo prije 10 dana Portugal, nakon te utakmice svi smo govorili i mediji, i javnost, to je to gdje smo bili kompaktni, gdje smo bili svi u fazi obrane, teško smo mogli primiti gol, biti nije bilo šanse od takve ekipe kao što je Portugal, a sad to je vrlo, vrlo, i tu moramo promijeniti. I na taj način taj pristup, svjesni ove utakmice, kažem, ove knockout faze za nas i idemo sad to proći što najbolje možemo. Ovim sportskim vijestima dodajemo i kako je danas stigla službena objava Hrvatskog športskog kluba Zrinski, kako Željko Petrović više nije trener Zrinskog. S njim je potpisan sporazum i raskid ugovora, a trener Plemića bit će Mario Ivanković, koji je večeras odradio već prozivku igrača. I bilo je to sve za večeras. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri.